kada smo predstavili aplikaciju koju je imalo sada 27.000 građana Grada Zagreba, i ona je aplikacija, moj ZET je najpopularnija, najskidanija aplikacija i u Google Store i u Apple Store. Ono što mogu reći jest da smo donijeli odluku odabiru za kupnju 20 novih tramvaja, prvi put nakon skoro 20 godina da Zagreb kupuje nove tramvaje i time obnavlja vozni park. Odluka o odabiru je objavljena danas, rok žalbe ističe 6. lipnja, a rok mirovanja se ne primjenjuje s obzirom da tu ne očekujemo nikakvih problema, budući da je bila jedna ponuda. Odabrana je ponuditelj Končar električna vozila, vrijednost nabave je 37,8 milijuna eura bez PDV-a.